Ja bi samo apelirao roditeljima, većina njih su pušači i konzumiraju alkohol. Da jedan mjesec ostave... A kako ostave, mi sad znate da su većina pušači konzumiraju alkohol? Pa, to je malo... Pa je od 50% sigurno. Malo su teške riječi. Nisu teške, nek samo ostave cigarete i alkohol i nek svoje djece investiraju 300 km za skijanje.